Kao osoba, kao čovjek velik, čovjek koji svojim primjerom pokazuje kako treba raditi, kako treba živjeti, kako treba se odnositi prema poslu, jedna velika ozbiljnost, velika profesionalnost. Ono što on sad daje sa 38 godina, to je zaista fascinantno. Imate primjer Real Madrida koji je svoje velike zvijezde, svoju djecu, tipa Raula, tipa Casillasa, tipa Ramosa, da ne kažem potjerao iz kluba, da ne završe karijeru Realu, a Luka Modrić Hrvat je ostao Realu. Njega niko ne tjera, njega moli da ostane i to je njega veličina. I mislim da ne treba bude to najbolji igrač svih vremena u Hrvatskoj, jedan od najboljih u svijetu. Odnos mene i njega zaista je jedan sjajan odnos, bazira na prijateljstvu i na poslovnom planu, ali on nikad nije zloupotrijebio to neko naše prijateljstvo, nikad nije prešao granicu toga, uvijek se ponaša i on je primjer kako treba se ponašati. I njegov put je pokazao koliko je teško biti uspješan, koliko treba žrtve za uspjeh, ali njegov put treba biti put mladim igračima Hrvatske, da ne odlaze iz Hrvatske sa 18-19 godina, jer se izgubi u tom svijetu, jer karijere im propadnu, idu za nekakvim novcima, a Luka je otišao iz Hrvatske sa 24-25 godina, kad je postao zreo kao osoba, kao čovjek, kao igrač, i tek onda je napustio Hrvatsku i uspije. I jedan primjer kako treba od te karijere mladih ljudi. Ali imamo ovakvu situaciju kako imamo zbog tog egomanijaštva. Zato jesmo gdje jesmo u tim nekim situacijama, jer svi mi imamo svoje neki ego i niko neće da pusti. Ako si ponizan, ne znači si slab. Ako si ponizan, to nije znak da te neko drugi gazi. Nego ako si ponizan, moraš biti čvrsto na zemlji. Moraš biti svjestan svojih mana, svojih grešaka, svojih problema, ali moraš vjerovati u sebe, imati puno samopouzdanja. I ja kad sam o tome govorio, mi smo pobjedili Argentinu, veliku Argentinu 3-0 u svjetskom prvenstvu, dojava Mesija. Ja sam bio svjestan da mi sad letimo. Niko nam nije ravan, niko nam ne može ništa i mi smo najbolji, najljepši i gotove. I to je bio jedan prelomni trenutak tog našeg uspjeha, da se ta euforija zaustavi, da se postanemo ponovo skromni, ponizni, vjerujemo u sebe, poštujemo druge, jer ako si ti ponizan, ti vjeruješ sebi i pokazuješ respekt prema drugima i to sam ja tražio, da ostanemo mirni, čvrsto na zemlji, vjerujemo u sebe, ali sa velikim, velikim respektom s onim što dolazi, sa novim protivnikom i da mi njih ne procijenimo. Obično kad ti postaneš neko i nešto, kad postaneš pobjednik, onda ti niko nije ravan i ti si visoko letiš, a onda drugo padneš. I to je mi bio cilj, samo da ne poletimo, da i zato ja stalno govorim u svom životu i kad se molim, kažem na kraju, samo dragi Bože, da me ne prebaci. Moraš imati samo kontrolu. Kad se igra utakmica reprezentacije, puno ljudi mene pita, pa kako ti stojiš na liniji, ne reagiraš, ništa radiš, hladan si, to tebe ne zanima ako to stilu. Pa gledajte, ja ako sam na liniji gledam utakmicu, i ako ja pokazujem emociju koja je u meni, a u meni je velika borba, onda ću ja prenijeti tu moju emociju, tu moju nervozu, taj moj stres na moje igrače. Oni će vidjeti mene da im ja ne vjeruju. Oni će vidjeti mene da sam ja nervozan, da sam ja ljut. Mi gubimo jednu, a ja ljut, psujem, galamim, vičem i doveću se u pitanje. Ne, moram se biti miran i ja moram se čuvati koncentraciju da dobijem prave ruke. Ne smijem se pokupiti u tome i tu sam dosta uspio sam sebe istrenirati, iskontrolirati da imam tu samo kontrolu, da vladam situacijom, jer kad mi postignemo gol, ma ja sam miran, ali ja bih najbolje skočio na tribine, bi se popeo. Ali sam svjestan da ima još igre. I tek u zadnje zaštiti, onda ja mogu pokazati svoju emociju, mogu
dati ono sebe što što jesam i mislim da je ta samokontrola jako važna. Hrabrost je bitna jer danas ako čovjek nije hrabar, onda ne može ni taj posao raditi, ne može se ni to upustiti, ne može ni voditi neku grupu, neki tim u tim svojim odlukama biti hrabar.